U toku protekle sedmice općinski načelnik Suad Huskić i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Zeničko-Dobojskog kantona Himzo Smajić posjetili su gradilište Vodovod Tepe Hrvatinovići kako bi utvrdili na kojim se dijelu radovi vrše i kojim intenzitetom. Ovaj projekat je započet prije nekoliko godina i do sada su urađena dva rezervara, jedan od 100 kubika i jedan od 50, pumpna stanica i dio mreže. I ovo je posljednji ugovor u realizaciji ovog vodovoda. Ovaj vodovod će obezbijeti nove priključke za 100 domaćinstava odmah već tokom ove godine, a 70 domaćinstava će imati kvalitetnije vodosnabdijevanje, jer u dosadašnjem sistemu oni su bili priključeni na neke rezervoare koje im nisu mogli u svim periodima godine obezbijeti kvalitetan pritisak vode. Ovi vremenski uslovi su poslužili, ja sam zadovoljan, znači, kojim onaj tempom ide realizacija ovih projekata. Ovaj projekat je jedan od ugovora koji su zaključeni krajem 2017. godine između općine Tešanj i Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Zeničko-Dobojskog kantona. Ministarstvo je prošle godine sa načelnikom općine potpisalo ugovor o realizaciji sredstava 2018. koji se odnosi na kanalizaciju Posurje. Projekat Vodovod Tepe Hrvatinovići po projektnoj vrijednosti iznosi oko 700.000 maraka. Posljedna faza radova obuhvata oko 6 km preostale mreže sve do kućnih priključaka. Sa ovim radovima, dakle, preostaće obaveza građanima još da obezbijede svoje šahtove, da riješi priključke sa komunalnim preduzećem, dakle, bit će možda neka simbolična taksa i da vodu imaju svojim kućama. Dakle, svakako očekujemo da će to biti tokom ove građevinske sezone završen posao u potpunosti i da će ljudi imati vodu u svojim kućama. To bi zajedno, dakle, bilo oko 800 do 1000 priključaka u neke dvije godine. Vrlo veliki broj novih korisnika na mreži, ljudi koji će imati kvalitetno vodosnabdijevanje, vodu koja je ispitana, tehnički ispravna. Ugovor za posljednju fazu projekta iznosio je oko 208.000 maraka. 150.000 su sredstva vodnih naknada Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva iz 2017. godine, dok je ostatak učešća općine Tešanj. U ovoj godini planirano je još 300 novih priključaka u mjesnoj zajednici Raduša. Trenutni radovi bi trebali biti završeni krajem mjeseca maja.